Nedavno smo pisali o tome kako je Infobip akvizirao konferenciju Shift i u naslovu teksta smo stavili da Ivan Borazin pos postaje uh, Dev Relations Expert. I onda smo to maknuli iz naslova za što su urednice rekli, a ko će na to kliknut? Nitko ne zna šta je to. E pa danas smo tu da naučimo zapravo šta je to, da mi možemo pisati bolje naslov na koji će ljudi klikati i da zapravo pokažemo svima kojima Dev Relations vjerojatno treba, a ne znaju to kako mogu i to iskoristiti. Nama su danas InfoBip of CTO Izabel Jelenić i Ivan Burazin, pokretač Shift konferencije, a danas Chief developer experience officer u InfoBipu. Ovaj dvoje će nam danas objasniti što je to uopće DevRel ili Developer Relations i zašto je to nešto tako bitno da bi InfoBip kupio cijelu konferenciju zbog toga. Kako ne biste propustili nove epizode, pretplatite se, označite zvonce na youtube a audio verziju možete pronaći na aplikacijama kao što su Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Deezer i većini popularnih podcast platformi. Ako se želite ili tražite određen dio podcasta, u opisu na YouTubeu ćete naći time kodove pa da možete odmah skočiti tamo da ne morate sve slušati, ali jako smo zanimljivi pa biste mogli sve slušati. I hvala ovom prilikom na podcast studiju koji nas je opet ugostio i hvala Doris našoj montažerki koja nas uvijek izreže tako da odlično ispadnemo. Hvala što ste tu s nama, A ako želite možda reći nešto o sebi u kratko. Izabel, ti počet pa mogu, evo, znači ja sam u co-founder info i pa zajedno s osnovali smo info i tamo negdje davne 2006. I, I evo, malo po malo, godina po godina, danas smo došli tu da pričamo sa, sa, i sa Ivanom evo, oko Devrela. Evo, hvala što ste me pozvali i nadam se da će biti svima zanimljivo. Uh, Ivan Borazin, founder uh, i osnivač Shift konferencije i sada Chief Developer Experience Officer u Infovipu, jer krećemo odmah na pitanja ili kako je to? Da, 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 možemo odmah krenuti na pitanja. Ok, prvo pitanje je za Ivana, s obzirom da imaš tu i luku, a govori da se time baviš. Mm -hmm. To bi bio DevRel osim Developer Relations, kratice. Uh, znači, Developer Relations je uh, u biti uh, bildanje community oko developera. I to ne znači nužno Uh, da bi developeri ti koristi nekakvu uslugu od tvrtke i bilo šta, nego jednostavno empowerat te developere da bolje radu svoj posao. I sad, ako oni slučajno mogu sa, uh, sa uslugama od tvrtke, super, ako ne, sve jedno je tu da mi gradimo taj minuti njima, pomažemo kako god to bilo. Uh, Izabela, zašto je jedna velika tvrtka kao Infobip uh, se uopće odluči raditi na developer relationsu i zašto je to strateški bitno? Pa mislim da je to nama jako bitno, pogotovo zbog ovog rasta IT-a praktički cijele jedne eksplozije koja se događa zadnjih već nekoliko godina. Mi želimo pratiti startupove, znači omogućiti ljudima koji su nekakvim IT startupovima. Znači, to developeri čine jedan, jedan velik dio toga. Da na vrlo jednostavan način mogu, mogu doći do nas, naučiti nešto, konzumirati na, naše usluge kako bi kasnije normalno nastavili suradnju kada, kada firma naraste. Znači, sve to nekako kreće od, od developera u startu a mi želimo njima učiti da ne gube puno vremena, nego da stvarno budemo orijentirani na način da im čim, čim kvalitetnije, čim stavnije pomognemo. U biti, je li developer relations nekako kao, nije employer branding, a opet nije ni marketing prema developerima, a nekako je opet sve zajedno? Da, apsolutno. Ovaj dio na što se ja generalno fokusiram, mm -hmm. ima taj interni dio koji se... Jedan dio i preklapa se employer brandingom ako zapošljavate mm -hmm. developere, ali ono na šta imamo naglasak i zbog čega je došlo do akvizicije svega je ovaj eksterni dio ako pričamo mm -hmm. o developerima kao uh, konsumeri naših proizvoda. Znači, uh, to je u biti naš korisnik. Ako to mm -hmm. gledamo, to je taj dio di mi guramo i... Neki kažu da to je nekakav marketing prema developerima. Mm. Uh, zašto? Zato što uh, marketing kao takav u standardnim kontekstu ne aplicira se prema developerima. Možemo o tome malo poslije, ali je malo drugačiji način. Baš u biti kad sam istraživala temu, sam našla na tekst vrlo keći naslova da je to marketing za developera koji nije baš marketing. Ali ono što mislim da većina naših slušatelja možda ne shvaća da developeri jesu konzumiraju usluge. Vaša Infobip možda je uglavnom B2B tvrtka, ali developeri su često oni koji odlučuju da li će se neki proizvod integrirati primjerice ako radi u agenciji, radi za klijenta. Znam da smo mi u agenciji radili i da smo u biti mi predlagali rješenja. Absolutno, da. Uh, Infobip, Izabel može više od ovome mm -hmm. uh, strašno dobro radi, ovaj business to business i sales, uh, ekipa u firmi radi čuda i nastavit će radi čuda, uh, ali ovaj dio što, što se sad spomenula je uh, kao developer and user kao consumer. Mm -hmm to je jedan dio koji ćemo mi sad uh, ja jače, ajmo reći, uh, adresirati. Jel? Želimo doći do tih develop, developera i krajnjih korisnika da unutar svoje tvrtke ili agencije kad mm -hmm. imaju problem, da je treba poslati SMS ili voice ili što već, dolaze prema Infobipu i koriste naše usluge. Da, da, da mi, ako mogu još samo dodati, znači taj, taj uh, developer relations, to treba biti nešto što, ba, kako smo bono, baš pričali, Ivan i ja, još, još ajmo reći prije par mjeseci, nije to nešto stvar samo što se događa vani. Znači to je nekako stvari načina kako ćemo razmišljati, kako će, ćemo interno nekakve programe napraviti, da to bude znači, jedan sveobuhvatni program. Nije to samo ono external marketing, to je stvarno nekako znači, način kako se odnosimo, što nudimo zajednici, community, open source, da ako mi open source samo nekakve stvari naše, da to bude jedan onako sveobuhvatni program. Za sve recimo koji nas slušaju, nude nekakve svoje usluge ili proizvode, u biti, kad je vrijeme da se tvrtka fokusira sa B2B i krene u the relations? Vi ste isto krenuli sa B2B i onda ste krenuli sad u ovo. Koji je bio neki prelomni trenutak u kojem ste zaključili da vam je to potrebno? Mi jesmo krenuli više tako je sa B2B, makar smo nekad davno imali jedan famozni PDF sa, sa dokumentacijom naših API-a. Znači mi jesmo neke API-a imali od starta i ljudi su ih koristili. Međutim, u tih 15 godina stvarno se puno toga promijenilo i ja bih rekao da je sada onako situacija drugčija i sada je nekako logično, e, e, meni tako izgleda, i, i od početka za imati nekako kvalitetnu dokumentaciju i kvalitetni API, to je u stvari nužno da, biš mogao, da, bi, da bi firma mogla početi e, nuditi usluge. Mi smo toga već bili svjesni već nekoliko godina i pokušavali napraviti interno i napraviti nekakve pomake oko toga i napravili smo nešto, ali shvatili smo da nam jednostavno e, ne stignemo se dovoljno kvalitetno pozabaviti. Baviti time treba treba nam e, baš fokus i zbog toga je nekako došli do ove ovaj suradnje. Ok, hvala. se smo pokrenuli ovaj dio što je to uopće i kada pokrenuti to. A osta, ostane u biti onaj najzahtjevniji dio, a to je kako to je efikasno raditi. S obzirom na akviziciju Shifta očito su konferencije nekakav dio toga, ali koji su sve obuhvatni planovi InfoBipa za DevRel? Pa da, apsolutno. U DevRel, odnosno Dev Experience mm -hmm. odjelu, bit će više timova i više načina koji ćemo mi pristupati cijeloj toj zajednici. Um, naravno, pod developer experience postoji DevRel, baš mm -hmm. zaseban uh, tim i taj tim ima dva dijela i to je awareness team i dev experience, još jednom tim. Samo da ljudi razume razliku uh, awareness team, možete zamisliti kao evangeliste, ovi ovaj speaker mm -hmm. na konferencije, znači da ljudi uopće znaju za brand infobip u kontekstu developer, uh, developer relations. Jel? Ovaj drugi dio experience je Više onaj interfejs, kada ta developer zna za brend, znači mm -hmm. sluša je, videa je. I onda dođe do web stranice, onda čita dokumentaciju, koristi STK-ove i tako mm dalje. -hmm. To je taj dio što taj drugi tim radi. Znači, to su tu, ta dva dijela. Nakon toga imamo i startup ekosistem dio koji možda ne zvuči kao mm -hmm. developer inicijalno, ali i svi znamo koji smo u startup svijetu da je developer mm -hmm. jedan od founding team membera da. i najvjerojatnije taj, taj tim mora nekako komunicirati sa svojim userima mm -hmm. i onda tu Infobip savršeno uklapa se i tu ćemo pomagati i startupovce ne samo sa našim uslugama, nego generalno ismjeravati sa našim uh, partnershipima i tako dalje da, ih, da dođu do nekakav sljedeći nivo. Uh, I zadnji dio je u biti uh, global events team koji su u principu šiftovci uh, koje Infobip akvizira i koji je sad jedan uh, podskup ovog cijelog uh, dev experience team. -a. Uh, zašto Shift pa, zato što, i zašto to uopće? Zato što Shift je najveća regionalna developerska konferencija mm -hmm. i sve tvrtke koje u biti idu prema developerima imaju svoje developerske konferencije mm -hmm. jer na taj način jednostavno skupite toliki broj ljudi na jedno mjesto i možete osjetiti puls nacije, ajmo tako mm -hmm. reći, i ovaj, mislim da Infobip samo obrza taj proces procesa, sad sa Shiftom onda ne radimo uh, sve ispočetka. početka. Evo Izo, možeš ti nadopuniti što, što misliš. A mislim, mislim da si da si većinu toga rekao tako. Mi, mi jednostavno puno je toga, puno je toga i za, i za saznati, za, i za, za, naučiti i jednostavno kako smo nešto krenuli pričati zajedno, raditi zajedno i shvatili smo da, da je to, da je to neki lijepi fit i da je puno bolje krenuti ovako sa, sa, nekim koji ima iskustvo, iskustvo iza sebe, koji je prošao taj put, koji ima tim, ljudi koji, koji se bave takvim stvarima nego nekako učiti na, na svojim greškama. Često smo učili na tim svojim greškama, međutim to je često sporo. Puno se nauči istina, ali je, stvarno je sporo. Sad kad si već spomenuo globalne konferencije, imaš nam nešto da najaviti? A da, da, na konferencije. <laughs> Mislim, možemo najaviti, ova je hrvatska konferencija koja danas je novi web live. Mm -hmm. Nadamo se da od tada će proći ove sve probleme s ovim trenutnim stanjem na svijetu, tako da ćemo moći to. Najave su velike. Uh, ljudi mogu pročitati. Uh, Cijeli rebranding je napravljen. Mislim da će se ljudima svidjeti, nama mm. se svi, sviđa. A, a spikeri ove godine su apsolutno najbolji na svijetu. Mislim da su i spikeri sad svi željni sami konferencija, tako da nikad nismo dobili ovliko da, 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 da na mail. Mm. Dijelno, samo su svi jedva čekali da. za doć. Tako da nama to će nastaviti biti uh, bazičan glavni event, no širit ćemo se i dalje. I idemo, Ajde. shift ide u pohod na svijet, odnosno infobip shift, a to mi neki izo potvrdi da nije samo da ja kažem to. Tako je, tako, apsolutno. Ja sve to potvrđujem, sve to, sve su to planovi koje smo sad radili i koji se lijepo krenuli ostvarivati, ajmo reći, računamo da neke biti više biti izazova sa tim postojećim nekakvim, nekakvim pandemijskim situacijama, tako da je to sve krenuti na jako lijepom smjeru. Nekako, sve, sve, tako ukućuje. Možemo najaviti gdje će biti sljedeća konferencija. Ali jesmo dogovorili, mislim, mi, mi pričamo, mislim, u Americi pričamo, a sad ne znam jesmo dogovorili. Izreza ćemo ako ne možemo. E, <laughs> Smjernice smo dogovorili. <laughs> Smjernice, da mora biti u Americi, mora biti zabavan grad. To smo Aha. dogovorili. A sad dalje? Tako, tako. tako e, A sad gdje će to točno biti? Ovaj, vidit ćemo. Mislim, možemo, ljudi mogu nas lutiti, ali nije još ništa sigurno, tako da ovaj, nećemo to ni reći. Jel okay, Vegas. To, može, <laughs> malo drža da bude tajna. <laughs> može, može. Uh, ok, onda nećemo e, da ćemo se da dobro, mi se malo, tako vidit ćemo. Mi se nismo obvezali, <laughs> a tako da ovaj, vidit ćemo. Ok, onda to će biti tajna, saznat ćemo kasnije i vjerojatno će biti veliki press release. I ekskluziva za netokracije. I ekskluziva za netokracije, normalno. Eto, to smo odmah riješili. Mm. Uh, a sad da se vratimo malo na načine kako biti stvoriti developersku zajednicu oko sebe. Recimo Infobip ima velika sredstva, može kupiti konferenciju, može uh, oformiti nekoliko timova. A što bi savjetovali jednoj manjoj tvrtki koja bi se isto htjela krenuti u tom smjeru, a nema te resurse? Da li je to nekakav content? Da li je to doprinošenje nekakvoj zajednici tipa open source na uh, nekakvim uh, developerskim hubovima? o čemu pričamo? Apsolutno. Uh, davnih dana mm -hmm. kad, sam, kad sam započeo on, onaj svoj drugi startup koji se zove CodeAnimer koji mm -hmm. je developer Uh, software as a service proizvod Znači mi smo od početka tamo bili B2C, odnosno Business to Developer mm -hmm. I morali smo odmah raditi uh, ekosustav Oko sebe, mm -hmm. čak ima jedan članak Koji se napisa, koji nije više aktualan Ne može se baš točno tako pratiti uh, Više, koji se zva Answer Marketing Kako je kodaniver došao mm -hmm. do prvih 100.000 uh, korisnika Uh, IBB će se sjećati tog članka, još se vidi ta A uh, i to se dođe na način, naravno nemaju svi budžeti ni mm -hmm. mi nismo imali tada, ono, nula je bio budžet yeah. ali se nešto se zove sweat equity znači mm -hmm. puna radi, puna hustle jel? Uh, jednostavno sam uh, filozofija tada je bila tražit pitanje gdje je naša solucija bila problem mm -hmm. na internetu kroz raznim forumima blog postima i tako dalje ti forumi danas više ne postoje toliko mm -hmm. u tom obimu ali zato postoje stvari kao što su github za open source pa možete mm -hmm. kontribirati ima stack overflow da. ti ljudi mogu pisati znači imate kvoru. znači bilo koji prostor di vi možete nekako doći do svoje community mm -hmm. bilo to developer ili bilo kako drugo to možete i sa strašno puno novaca strašno malo novaca ali puno vremena i mm -hmm. znoja će trebati da, u biti mislim iz mog iskustva kad sam bila u developerskoj agenciji zapravo većina je nekako doprinosila stack overflow i, i, ovako i onako zato što je jednostavno to bilo nešto što rade. Oni su isto imali nekakvog benefita od toga da pitaju druge pa su doprinosili zajednici. Jednostavno se to nije utiliziralo za građenje nekakvih Brand. odnosa firma i brenda. Da. Tako dakle, da mislim da bi svima bilo zanimljivo da to svijeste. Definitivno. Također, pretpostavljam da bi nekakav content, vlogovi usmjereni prema developerima mogli biti ok. Imate iskustva s tima? Da, mi smo to radili i to je, mislim da ovaj cijeli dio što si spomenula mm -hmm. je isto što je Izo govore malo pre da je tu se dolazi do onaj dio i naš interni i mm -hmm. taj holistic view unutra je vanka. S obzirom da mi u InfoBip imamo 800 inženjera mm -hmm. um, i jako želimo i taj dio ono, njima, njih empowerat da isto tako pridonose i stack overflow mm -hmm. i content i tako dalje, ali da se to isto tako koristi za dobrobit njih, a i cijele kompanije. Sad imam pitanje koje zapravo imaju svi koji imaju developere, a žele nešto objaviti na svojim blogovima pisati kako u biti motivirati developere da nešto napišu, ne da nešto objave, da, da tom sadržaju. Jer svi imaju nekakav blog i znam da svi žele da se to rola, da imaju nekakav content marketing i onda... <laughs> Uh, da, da, da. Um, tu je dosta problematično, je dosta teško. Mm -hmm. uh, super stvar imamo suradnju, to je Izabel isto autorizira mm -hmm. sa netokracijom, smo radili neku suradnju, neki content workshop koji je proizveo sedam članaka, mm -hmm. koji će se objaviti uskoro, tako da je to dobro. To je dio imparovanje uh, trenutnih mm -hmm. uh, timova i ide i druga faza, tako da... Uh, mi ćemo nekako uh, truditi se pomagati inženjerima u Infobit mm -hmm. da njima bude lakše da oni to žele raditi, nekako, naravno na taj način stvarat kontent za tvrtku, ali isto tako unutar dev evangelist awareness tim mm -hmm. će biti zaposlenih ljudi koji će to biti full time job. Još jedno pitanje koje mislim da zanima ekipu, znači da li bi ti ljudi bili više kao developeri koji vole pisati ili su to marketingači koji su se priučili on ovom dev IT svijetu? I jedno i je drugo. Ovisi je, je, je. gdje je, znači, mm -hmm. Da li je to uh, inženjer koji voli ljude i mm -hmm. i pisanje ili je to, koji više voli to, ili je to neki marketingaš koji ima nekakva tehnička mm -hmm. znanja pa nauči poslije. Znači, i uh, jedno i je drugo je moguće. Mm -hmm. al? Nije pure <laughs> na niti jednu stranu. To je neki hibrid. I sad svi founderi koji se žele da im neko napiše kažu aha. <laughs> Još jedno pitanje zapravo, imate li nekakve primjere osim Infobipa, tvrtke koje su vam možda uzor, koje odlično rade DevRel, koje loše rade DevRel, pa to apsolutno želite izbići, Izabel? Pa ima sigurno ima primjeri, primjera eh, tvrtke koje recimo spominjali smo, Stripe kao jedan eh, dobar primjer tvrtke koja stvarno ima lijepo razrađeno i eh, sve što treba oko DevRela, znači od dokumentacije primjera, eh, sve nekako što ulazi u to eh, praktički E, Možete se pogledati od njih i učiti kako kako se može popravljati. Mi smo sami pokušavali interno ih kopirati na neki način, međutim to je stvarno kako bi rekao, treba nam treba nam e, jedan Ivan da nam, da nam pomogne, teško je to, teško je to od podmuriti izgraditi sve. Evo sad imate Ivana, vjerujem da će to sad uzletjeti. Očekivanje su velika da. sad postavljena ljestvica. <laughs> bez pritiska. Pa <laughs> bez pritiska, samo <laughs> smo uzeli najbolju tvrtku na svijetu koja radi debro <laughs> tako. Da. Kao, Ivane, naprave tako ili... Da. A kad smo već kod pritiska, kako je raditi sad Deverell u doba pandemije, koje je baš idealno, evo ga, kad nema nikakvog fizičkog kontakta, osim, nadamo se, u devetom mjesecu, kad nema mitapa, kad nema konferencija i malo, ono, shakey hoće li biti? Dosta teško, nekako mm. se... Još se sakrivamo pod pod pripremama, mm -hmm. nadajući da se pandemija završi, da olakšao. Mislim, uh, zaznam se malo, normalno da se može mm -hmm. raditi i mi sad radimo polu virtualno. Mm -hmm. uh, Izabel je u istri mi smo uh, tu u Zagrebu, tako mm -hmm. da sve se to može, ali jedan dio je kod community relationship i su relationship bi se ovaj, puno lakše stvore uh, kad je face to face. Tako je, slažem se. Um, kad smo već kod relationship relationshipa, zapravo... Uh, koja je nekakva specifičnost i da, da li je uopće ima u građenju tog relationshipa sa developerima za razliku od građenja sa nekakvom općenitom publikom, ti imaš uh, iskustvo sa građenje relationshipa sa sponzorima, sve je to opet nekako drugčije na svoj način. je neke specifičnosti, osim što smo već rekli da svoje equity tu ima jako veliku ulogu. Pa da li ima specifičnosti između gradnje, uh, između developera i non-developera? Da, um, da, da ne kažemo normalni ljudi. Da, <laughs> <laughs> Normal, uh, da definitivno ima, zato i postoje, da, zato se i kaže da nije mm -hmm. to jednaki marketing. Zato na drugi način se pristupa, developer jednostavno ne vole da im se prodaje i pr prvo žele uh, da ste iskreni, da ima nekakva ovaj, uh, nekakav connection, da nije samo da mi njima nešto prodajemo. Mm -hmm. Odnosno da ih pomažemo a priori i onda ako uspijemo kasnije imati nekakvo poslovno korist, od toga super, ako ne sve jedno. Uh -huh. Dakle sad kad se širite globalno, pretpostavljam da bi naglasak bio prvenstveno na SAD pa SAD nam je sada jedno strateško tržište uh, na koje želimo, želimo uh, praktički čim jače zagaziti tamo. Uh, u tom smjeru nam je bila i ova prva uh, velika akvizicija open market kompanije. E, u tom, tamo recimo i kad razmišljamo oko a, a IPO, a to nam je nekako najviše gledamo u tu Ameriku, e, tamo je jaka, strašno jaka IT zajednica, strašno velike e, kompanije, Silicon Valley, cijela ta priča, zato nam je iz te perspektive e, Devrela jako interesantno prisustvo tamo. A nakon SDA? Nebo granice na, ili imate sljedeće Imamo strateški plan za sljedeće mm -hmm. korake koje bi išli, ali definitivno za sada bi se fokusirali na Ameriku jer zbog ovog sve što je Izabeli rekao, a i zbog toga što stvarno je to meka developera su u Americi, ako probijemo američke tržište, jednostavno je puno lakše pretapa se u sva druga tržišta. Na, sada se pripremate za IPO. Koliko Devrel ima tu ulogu za uspješnost ili neuspješnost IPO-a? To je uspješnost ili bolje uspješnost? Pa ja mislim da je Devrel jako bitan, znači nama je cijeli taj long tail customera, eh, nam se temelji na nekakvom self servisu i znači to je sve dio Devrel priče. Tako da mi čvrsto vjerujemo da će Devrel cijeli odigrati jako veliku ulogu u, u smislu uh, i znači, novih customera i novog revenue i na IPO-a. Samo da ponovim, jako niske su mi ljubozi. Mislim, hoću reći visoke <tram> <Da. zezam, tram> koji je to stres. Koji je ovo stres? Ma vraćam se <tram> ja samo u event <tram> <tram> business. Vraćam se <tram> ja u end business. Gle, bar nemaš neku vremenski period u kojem to moraš napraviti, dvije godine ili manje. Imamo da, da, da. Ima tako nešto. Nećemo previše vremena tu dati. Nije to teško, jel Čini mi se da se malo znoviš možda. Da, tako da sa tim definitivno radimo ponavljam, te oko odjela. Ima raznih stvari, ima pododjela nismo spomenuli, open source možda što je dosta zanimljivo, što se nadamo dosta dotakniti. Uh, jer taj open source community je nešto strašno bitno u, u za developere i, i tu imamo puno prostora za napredak kroz to da ćemo mi suportirati nekakve projekte sa radom a, i sa drugim načinima i, i da ćemo mi, nadam se, uspjeti open source neki od naših projekata, a, jel da, Izo, hoćemo dobi, dobiti pravo na to. Nadamo se da ćemo uspjeti tako, je, Tako, tako. Ja, ja, računam da da. I ne, mislim, ne samo ono što smo prije spomenuli, računamo da je, znači, DevRel je veliki projekt interesantan znači, za vanjske developere i vanjske male firme, startupove, na kraju veće firme, ali to uključuje stvarno i i mogućnost da naši ljudi koji jesu kod nas, koji su developeri, da mogu lakše i interno i uh, uh, kontributati to open source i open source neke stvari, da imaju s kim, da ima, ima im ko pomoći ako oni žele dobiju ideju za nekakav blog napraviti. Sve to, sve to nekako da, da, se, da se kao kompanija na kraju interno preobrazimo u, u puno otvoreniju, puno, puno jednostavniju, puno nekako više engagement po pitanju developera da se lakše, da se lakše ljudi koji su developeri neko, da, se, da mogu pronaći te nekakve druge stvari u kojima se mogu, mogu raditi i kontribuirati. Da, tako je, jer je... Upravo to, e, zaboravio sam napomenuti, znači mi ćemo imati taj tim evanđeliste koji će biti i ići Vene raditi ali naravno uvijek u, od ovih osamsto inženjera koje imamo ćemo ih, do sad su bili sami na svom, da nađu ako žele negdje prićati da neki event ili nešto, a sad će imati priliku kroz našeg tim da mi njima pomognemo i strukturirati taj tok i kako doći do eventa i kako će prezentaciju napraviti što već. Tako da taj dio je ono između unutarnjih tima i vanjskog, tako da tu ćemo isto dosta pomoći. Da, pa čini mi se da je možda bitno naglasiti svima koji žele DevRel da to nije nešto što dolazi iz toga top down, da neko naredi da developeri moraju pričati na konferencijama, da moraju pisati blogove, nego baš da ih se osnaži, da ih se motivira, da to sami žele. Da pače, čitala sam u materijalima da kada rade developeri na open source rješenjima da su zapravo više motivirani. Da, da, apsolutno. Da, to je uh, ljudi izvan tech zajednice će mm -hmm. biti dosta čudno zašto ljudi nešto rade besplatno pa to dijele, ali generalno cijeli internet je temeljen dan danas na tome. Tako da mi imamo i nekako je i dužnost vratiti nazad toj open source zajednici i to je u sržu većinu developera da na taj način da rade. Da, mislim da nema developera koji nije tu i tamo pogledao Stack Overflow. <laughs> ja znam da sam ja svako pitanje koje sam ikad imala je bio odgovor na Stack Overflow znači peričnik za sve da da, apsolutno ono googla googlaš prvo kad imaš problem yeah. ja se kad sam programira na početku davnih dana je to mm -hmm. bilo ne znam ti tako izo ja sam sve to googla samo traženo sam to ono, s ono sklapa skupa samo da radi tako da sad je nama na red da nekako vratimo tom da toj novoj generaciji damo dijelove mm -hmm. da, da sklope da naprave svoje proizvode uz. Tako da onda možda oni bude jednorazi. Nadamo se, nadamo se da, da bude puno jednoroga u Hrvatskoj. Evo, rekao sam neki dan, a ponovit ću kolega Nikola Pavešić napisao neko istraživanje da u Hrvatskoj sa dva jednoroga smo broj tri mm -hmm. u Hrvatskoj, u Evropi, po BDP-u jednoroga. A ako, ako slučajno dobijemo tri jednoroga, slučajno mm -hmm. da se napravi? Uh, bit ćemo broj jedan i to na svijetu. Znači, mi ćemo postati de facto Startup Nation po tim karakteristikama, što je dosta zanimljivo no. i dosta nije nerealno. Tako da je to super i ako možemo mi nekako pridoniti tome, radimo. No, Bez pritiska na sve ostale Startupe. Ali... Da, da, sad da pribacimo pri pritisak na druge ljude koje gledaju sad. <laughs> Zašto ne želite da budemo Startup Nacija? Ajmo. <laughs> I opet vas podsjećam da se možete pretplatiti i označiti zvonce na YouTubeu da nas pratite i dobivate sve aktualne podcaste, a audio verzi možete pratiti na Apple podcastu, Google podcastu, Spotify, Deezeru i drugim platformama za podcaste. Uh, ako želite skočiti do nekog određenog dijela podcasta, u opisu na YouTube ćete naći time kodove, pa da se malo požurite. I to je zapravo to. ovom prilikom želim se zahvaliti podcast studiju, želim se zahvaliti našoj montažeriki Doris i želim se zahvaliti Ivanu Izabelu koji sam nam otkrili svijet Debrella.